Prošloga tjedna obilježen je Međunarodni dan borbe protiv homofobije. Hrvatska LGBT zajednica dočekala ga je, nažalost, u jeku takozvane građanske inicijative, koja je doslovce pljunula na sve ono za što se ona godinama borila, a što samo po sebi niti ne bi trebalo biti upitno – jednakost. Jer odavno je pitanje definicije braka prestalo biti pitanje braka, već pitanje prihvaćamo li one drugačije od nas. Ja kao queer osoba se svakodnevno susrećem zajedno sa svojim prijateljima i prijateljicama, sa netolerancijom, sa nasiljem, sa otpuštanjem sa radnih mjesta i to je naš u biti veliki problem. Upravo to što živimo u jednom društvu koje nije spremno na različitost. To je neprestani život u strahu, neprestanoj nekom pitanju za svoj vlastiti opstanak i to dakako nije ugodno. Nije ugodno živjeti na neki način kao jedna ustrašena životinja. O čemu svjedoče i brojne ispovijesti na Facebook stranici U ime svake obitelji, koje su redom anonimne. Stranica je pokrenuta kao odgovor na stranicu inicijative U ime obitelji, koja sakuplja potpise za referendum na kojem bi građani odlučivali žele li u Ustav unijeti odredbu kojom se brak definira kao zajednica isključivo žene i muškarca, čime bi se praktički onemogućilo zakonodavcu da definicija braka pređe okvire heteroseksualne zajednice. Postoji 33 prava koja se garantiraju osobama različitog spola koje istospolne zajednice ne mogu ostvarivati. Često se to govori, znači to su razne porezne olakšice, mirovinska prava, zdravstveno i ne samo zdravstveno osiguranje, nego pravo na odluke u zdravlju svog partnera, uzdržavanje, nasljeđivanje. No neka od tih prava sve LGBT osobe mogle bi, ako zakonodavac tako odluči, unatoč inicijativi U ime obitelji, dobiti i izvan institucije braka. I zato više bole svakodnevne situacije, koje na svojoj koži osjećaju samo oni koji ne žive prema tradicionalnim društvenim pravilima. To je zaista porazno kada vidite kako ljudi koji žive zajedno godinama odgajaju djecu, s čime se oni bore, male sitnice, odlazak, ne znam, na roditeljski sastanak ili u banku, kredit, ne znam, bilo šta, posjet u bolnici, gdje vi stalno, znači, iznova se suočavate. To je jedna druga stvar o kojoj možda se malo priča, stalno se iznova suočavate s tim da nekom morate govoriti da ste gej. Jer, znači, vi morate reći ja sam partnerica, ja sam partner, jel? I onda dodatno još i tu, znači, jedan pritisak te homonegativnosti. Protiv homonegativnosti razne udruge bore se informiranjem i educiranjem. Tako je bilo i prošloga tjedna na štandu na Korzu. Ja mislim da nema osobe koja nije prišla i rekla jel vam treba šta potpisati. Tako da to je bilo zanimljivo, ne, mi ne treba ništa potpisati, samo mi educiramo, jel, kao evo dijelimo te materijale. Tako da to je bilo zanimljivo i uglavnom su bili pozitivni komentari, čak usprkos, recimo bila je ona Norijada taj dan, maturanti i pod utjecajem alkohola, tako što već nabrije malo atmosferu, jel? Ali pa smo malo o tome razmišljali, međutim evo nismo nijedanput bile posute brašnom. Bilo je u jednoj prilici je bilo jer smo bili pored ovog štanda U ime obitelji, pa neki koji su se malo kod njih okupili, pa je bilo nekih, da, i nekog izvikivanja kao, ne reci sad ćemo ih mi, pokazat ćemo mi njima šta treba, tako, ali nije, bilo je sve okej. No činjenica je da je pitanje braka podijelilo Hrvatsku na dva dijela, oni koji potpisuju i oni koji ne. Ne bi je nikad potpisao. Zašto? Zato što se ne slažem sa njihovom politikom. Je, potpisali smo, jesmo. Znači smatrate da ove istospolni brakovi nisu okej? Pa normalno da nisu. Pa normalno da... Ne, nisu. Pa podržavamo ga u svakom pogledu. Mislimo da je obitelj temelj zajednice. Znači od postanka svijeta ne vidim čemu bilo šta drugo sastavljati u to. Nemam nekakvih problema s time. Mislim da moramo prihvatiti ono što je cijela Europa i svijet prihvaća. Ne možemo biti iznimka i ići natrag. No kao da idemo, pale su posljednjih dana teške riječi, pa i djela. Došle su dvije djevojke, jedna je došla za štandom, a jedna se skrivala tu iza ovog transparenta.
Ova prva djevojka je vrijeđala i psovala. Ova druga djevojka je došla i kao da će se potpisati. I u istom trenutku ona je poderala, evo to je napravila, poderala je i oba dvije djevojke su onda i verbalno vrijeđale i onda su otišle. Kao i za sve značajnije teme, rasprava se preselila na društvene mreže. Svako ima pravo na ono što on želi. Znači ako se žele dvoje ljudi istog spola oženiti, misliš da bi to bilo u redu? Što ne? Ti? Isto tako, slažem se. Ne, nisam potpisao niti ne planiram. Zašto? Zato jer po svjetonadzoru ja sam jako liberalan i svako ima pravo na svoju seksualnu orijentaciju i crkva i država nema prava da se to miješa i država jedino što je u njoj vlada u interesu je da to omogući drugim parovima drugačije seksualne orijentacije da mogu imati brak, obitelj, sve. Ne mislim potpisati to. Zašto? I ako potpišem, potpisat ću za grupu u ime svih obitelji. Zašto? Zato što svi imaju pravo na život. Da, svi imaju pravo, znači, osnovati svoju obitelj kakvi god da bili. Bitno je samo ako se vole da je to to. Slično misli i Iva, koja kao majka dvoje djece ne vidi ništa sporno u situaciji da dijete raste u istospolnoj zajednici. Mislim da jednostavno nije u redu uskratiti nekom obitelj jer postoji jako puno disfunkcionalnih obitelji, heteroparova. I mislim da bi možda neki homoseksualni parovi bili možda bolji roditelji nekoj djeci kad vidimo sve što se događa nego što su to heteroseksualni parovi. Sad, postoje situacije recimo u kojima ekstremni slučajevi rade od sebe nekakve nakaze, rade od sebe show i programe i tako dalje, ali smatram da postoje to vezano uz karakter, da to nema veze sa spolom i sa seksualnom orijentacijom. Kada bi u jednoga dana jedan od njenih sinova možda upoznao sa partnerom, a ne sa partnericom kako je društvo naviklo, od toga ne bi radila problem. Napravila bi im večeru i popričala bi s njima lijepo i to je to, ne? No bi li oni imali pravo na brak, to ćemo tek doznati. Zahtjev za referendum će se predati Hrvatskom saboru, koji će utvrditi je li ostvaren dovoljan broj potpisa. Zatim Sabor može uputiti pitanje Ustavnom sudu da li je pitanje koje se želi postaviti sukladno s Ustavom. Ja mislim da će biti teško naći argumentaciju da je pitanje protuustavno, ali to ćemo ostaviti Ustavnom sudu. Ako se onda raspiše referendum, dakle nakon zelenog svjetla Ustavnog suda, referendum će biti valjan neovisno o tome koliko birača doista na njega izađe. Većina koja god da bude će odlučiti jedno ili drugo. Ako većina odluči da je brak rezerviran samo za muškarce i ženu, prema volji građana Ustav se mijenja. Formalno pravno vi u Ustav možete staviti ono što društvo smatra bitnim. Pitanje je kakvo mi društvo želimo i što to govori o nama kao društvu, odnosu prema manjinama bilo koje vrste. Sad su na tapetu ove manjine, sutra će biti neke druge manjine. Pitanje je koliko ova manjina uopće ugrožava društvo. Dakle, odnos prema manjini kao potencijalnom neprijatelju je strašno opasan i zapravo jako tužan za jedno društvo. I dok zemlje Europske unije redom legaliziraju istospolne brakove, dio hrvatskih građana očito želi da naš ustav sliči ustavima ovih zemalja. To je jedan Azerbejdžan, to je jedna Mađarska nakon Orbana, jel? To je jedna Litva, to su tako naši susjedi, jel, istočni. Dakle, radi se o državama s čijim demokracijama se ne bismo htjeli i trebali uspoređivati. Iako neki tvrde da su istospolne zajednice prijetnja društvu, da homoseksualni roditelji odgajaju isto toliko homoseksualnu djecu, te tako ugrožavaju opstanak civilizacije, Antonio, kao i mnogi drugi, sanja neki bolji svijet. Svjedočimo tome da se društvo još uvijek nije raspalo, pogotovo u zapadnim zemljama Europe i Amerike koje itekako dobro funkcionira, koji su uveli razne zakonodavne norme vezane baš za LGBTIQ populaciju i to čeka i nas. I naše društvo se dakako neće raspasti, nego će se po meni itekako razviti u nekom pozitivnijem i puno boljem okruženju i u svijetu. U svijetu u kojem će pravo na ljubav biti dostupno svima, bez iznimke, čak i ispod, a ne samo tamo negdje iznad duge. Dreams that you dream of, dreams